Kupnja prve nekretnine u Hrvatskoj. Pa to je postao ogroman izazov za mnoge, ali čini se da stiže promjena. Od 2025. godine na snagu stupa nova vladina mjera. U ovoj analizi idemo detaljno proći sve o povratu poreza koji bi mogao značiti uštedu od pa čak i desetaka tisuća eura. Samo kratka napomena prije nego krenemo. Sve informacije koje slijede napravljene su kao jedan edukativni vodič kroz ovu novu mjeru na tržištu nekretnina. Krenimo od samog početka, od srži problema. Rješavanje stambenog pitanja postalo je, jedan od najvećih izazova za mlade u Hrvatskoj. Svi znamo za visoke cijene i koliko je teško pronaći priuštiv dom. To naravno utječe na sve, od demografije do iseljavanja. I upravo zato država uvodi nove mjere. Sad, odgovor države na ovaj problem je nova mjera koja je dio nacionalnog plana stambene politike. Hajdemo vidjeti što točno donosi i, još važnije, kako zapravo funkcionira. Dakle, što je točno ova mjera? Najjednostavnije rečeno, to je potpora, povrat novca za porez koji ste platili kad ste kupovali ili gradili svoju prvu nekretninu. Cilj je vrlo jasan, smanjiti taj početni financijski teret i pomoći mladima da dođu do svog doma. Važno je zapamtiti, mjera vrijedi za sve ugovore sklopljene od 1. siječnja 2025. godine. U redu, zvuči stvarno obećavajuće, ali tko točno ima pravo na ovu pomoć? Uvjeti su dosta precizni i jako je važno proći svaki od njih. Ključna stvar je ovo. Svi ovi uvjeti moraju biti ispunjeni u isto vrijeme, kumulativno. Dakle, morate biti hrvatski državljanin, mlađi od 45. Ugovor, kao što smo rekli, mora biti sklopljen od početka 2025. i naravno morate prijaviti prebivalište na toj novoj adresi. I za kraj, morate imati dokaz da ste platili porez, bilo PDV ili porez na promet nekretnina. A sada dolazimo do onog što je vjerojatno najvažniji, a i najstrožiji uvjet. Ni vi, ni članovi vaše uže obitelji ne smijete imati, niti ste ikada u prošlosti imali u vlasništvu ono što zakon zove odgovarajućim stambenom nekretninom. A što je to odgovarajuća nekretnina? Pa zakon to dosta precizno definira. To je prostor s osnovnom infrastrukturom, znači voda, struja, kanalizacija i to veličine oko 35 kvadrata za samca plus nekih 10 kvadrata za svakog idućeg člana obitelji. Postoje tu i neke iznimke, ali generalno pravilo je, ako ste nekad imali nekretninu ove veličine, nažalost, nemate pravo na potporu. U redu, prošli smo sve uvjete. Idemo sad na dio koji, vjerujem, sve najviše zanima. Novac. Koliko se zapravo može dobiti natrag? Ovdje stvari postaju jako zanimljive. Visina povrata ovisi o vrsti poreza koji ste platili. Ako kupujete novogradnju i plaćate PDV, povrat je 50% tog iznosa. Ako kupujete rabljenu nekretninu i plaćate porez na promet nekretnina, onda je povrat 100% tog poreza. Možda na prvu zvuči slično, ali vjerujte mi, razlika u novcu je ogromna. Ali pazite, ima još jedan važan detalj. Povrat se ne računa na cijelu kvadraturu nekretnine, već na takozvanu korisnu površinu, a ta površina raste s brojem članova obitelji. Kao što vidimo ovdje, samac ima osnovicu od 50 kvadrata za stan, ali četvoročlana obitelj ima osnovicu od 90 kvadrata. To direktno utječe na maksimalan iznos koji se može dobiti natrag. Idemo na jedan konkretan primjer, tako je najlakše. Zamislimo četvoročlanu obitelj koja kupuje novi stan od 90 kvadrata za, recimo, 225.000 eura. U tu cijenu je uključen i PDV od 45.000 eura. Sad, potpora iznosi 50% tog PDV-a. To je čak 22.500 eura. Ovo savršeno pokazuje koliki potencijal ima ova mjera. A sad, usporedba. Šta ako ta ista obitelj kupi rabljeni stan za 180.000 eura? Porez na promet nekretnina je 3%, što ispada 5.400 eura. Budući da se vraća 100% tog poreza, potpora je, točno 5.400 eura. Dakle, ovo je ključna stvar koju treba zapamtiti. Razlika je drastična. U našem primjeru, povrat za novogradnju s PDV-om je preko 4 puta veći. To je vjerojatno i najvažnija financijska informacija iz cijele ove priče. Naravno, kao i uvijek, postoje i neka ograničenja. Cilj zakona nije financirati kupnju nekakvih luksuznih nekretnina, pa su logično postavljeni limiti i na cijenu i na samu kvadraturu.
Postoji gornja granica ukupne kvadrature za koju se može dobiti potpora. Važno je ne miješati ovo s onom osnovicom za izračun. Znači, na primjeru naše četvoročlane obitelji, osnovica za izračun je 90 kvadrata, ali apsolutni maksimum stana koje mogu kupiti uz potporu je 135 kvadrata. Bilo što veće od toga, nažalost, ne kvalificira se za potporu. Drugo važno ograničenje tiče se cijene. Cijena po kvadratu koju ste dogovorili ne smije biti više od 50% viša od prosječne cijene u tom gradu ili općini. Recimo, ako je prosjek 3000 eura, ne možete dobiti potporu za stan koji ste platili više od 4500 eura po kvadratu. U redu, recimo da ste provjerili sve uvjete i sve štima. Što dalje? Slijedi proces prijave. Idemo vidjeti koji su koraci, ali i koje vas obveze čekaju nakon što dobijete potporu. Sam proces je prilično jasan. Rok za podnošenje zahtjeva APN-u je 2 godine od dana kad ste sklopili ugovor. APN onda pregledava zahtjev, donosi rješenje i nakon toga ministarstvo isplaćuje potporu. Očekuje se da će se zahtjevi moći predavati negdje od ljeta 2025. godine. E sad, s potporom dolazi i jedna ključna obveza. S obzirom da je cilj trajno stambeno zbrinjavanje, kupljenu nekretninu ne smijete ni prodati ni iznajmiti idućih 5 godina od dana isplate potpore. Ipak, život je nepredvidiv, pa zakon predviđa i neke iznimke u slučaju nekih drastičnih životnih promjena. Stvari poput teške bolesti, razvoda ili smrti mogu biti osnova da vas se oslobodi ove obveze, ali o tome na kraju odlučuje APN i to na temelju pisanog zahtjeva. I za sam kraj ostaje nam jedno pitanje za razmišljanje. Ova potpora je bez ikakve sumnje značajan korak naprijed. To je ozbiljna financijska injekcija, pogotovo za one koji kupuju novogradnju. No, hoće li to samo po sebi biti dovoljno da riješi onaj dublji veći problem priuštivosti stanovanja za mlade? To će nam, kao i uvijek, pokazati vrijeme. Ovu analizu pripremio je Ekopen. Za sve dodatne informacije njihovi podaci su upravo na ekranu. Povjerenje koje traje. Stvaramo ga već više od 30 godina.